Na početku samo da vam kažem da uz onaj zagrebački prosvjed koji smo ovdje prije tjedan dana najavili, koji će se održati ovdje na Markovom trgu 31. siječnja 2024. 11 sati, isti dan u isto vrijeme će se održati HND-ov prosvjed u Splitu. Dakle, ogranak Hrvatsko novinarsko društvo Splitsko-dalmatinske županije u Splitu 31.1.2024. točno 11 sati od HNK u središtu Splita će organizirati prosvjed protiv zakona opasnih namjera i ovim putem pozivam sve one koji mogu da dođu i u Split i da podrže naše kolegice i kolege. Zapravo ovo se tiče svih građana i građanki Republike Hrvatske. A isto tako Hrvatsko novinarsko društvo je uputilo dopis Europskom povjereniku za pravosuđe Europske komisije u kojem smo ga izvijestili o onome što želi napraviti vlada gospodina Andreja Plenkovića, koja zakonom opasnih namjera želi ušutkati svatkoga i želi ušutkati sve one kritičke tonove, posebice u ovoj super izbornoj godini. Ovaj zakon, kao što smo više puta ponavljali, je čin državne agresije na novinarsku profesiju, na javni interes. I mi ćemo se boriti svim mogućim sredstvima, a prosvjedi nisu konačna riječ u ovoj priči. Isto tako ćemo, kao što smo već i najavili, na tome radimo, poslati zahtjev za ocjenu ustavnosti ovog zakonskog prijedloga. Ja ću se u ime HND osvrnuti na činjenicu da je gospodin Turudić dobio zeleno svjetlo da bude, možemo tako slobodno reći, glavni državni odvjetnik, čovjek koji je gorljivi pristaša Lex AP-a, čovjek koji je godinama sudski se iživljavao, maltretirao, progonio neke od naših kolega. Prema tome, sve je jasno u ovoj priči i crno nam se piše, a ako ovaj zakon prođe ili ako gospodin Turudić bude postavljen na to mjesto, nemamo povjerenje u njegov izbor, to je naše legitimno pravo, a o tome kako će ovaj zakon, ukoliko prođe u Saboru, a mi još jednom pozivamo sve zastupnike i zastupnice da ga ne prihvate. Čitao sam neke komentare koalicijskih partnera HDZ-a koji kažu da nisu vidjeli to. Pa evo, mi smo im poslali prije 8 dana svima na njihove mail adrese u Saboru, pa vjerujem da su ovih 7, 8, 9 dana stigli pročitati ono što smo im poslali i cijenili bi to u ime hrvatske javnosti da postupe po savjesti. U ime Zbora sudskih izvjestitelja bih htio reći da zapravo ovakva zakonska formulacija i ovaj novi članak koji se predlaže apsolutno nije bio potreban, jer već i u sadašnjim propisima postoje sankcije za one koji odaju podatke iz istraga koji nisu javni. Dakle, ja sam prije 10 dana tražio od Ministarstva pravosuđa da mi taksativno navedu koje sve zemlje imaju ovakvo zakonsko rješenje koje se sad predlaže i na koje se pozivaju, međutim nisam dobio odgovor, a Ministarstvo pravosuđa koristi samo uobičajenu formulaciju da to imaju neke druge zemlje, pa i kažnjavanje novinara. Novinare, kao i sve druge sudionike postupka koji odaju neku službenu tajnu, se može i sad kazniti. Sva državna tijela, uključujući i tužiteljstvo, uključujući i sudove, dakle, postoji kazneno djelo odavanja i službene tajne, dakle, imaju mogućnost sankcioniranja onih koji su odali neku informaciju iz postupka koji nije javan. Ovo prije svega je zakon, prijedlog zakona i prijedlog članka koji zapravo zastrašuje ne samo novinare, jer da bi, kao što znamo, policija došla do neke informacije od kuda je neko možda dao neku informaciju, bez obzira što se kaže da se to neće odnositi na novinare, može novinaru uzeti mobitel, može ga pretraživati, može mu uzeti laptop, može izuzeti kompjuter iz ureda po nalogu suda. Dakle, radi se o jednoj vrlo, vrlo potencijalno opasnoj praksi. Mi smo i prije imali situacije gdje su se zloupotrebljavale mogućnosti praćenja, prisluškivanja i novinara kad su istraživali neke teme. I to je, treba se, evo, samo vratit ću se 10 i više godina unazad, to je bilo i u slučaju FIMI Media, a da neke od tih
afera nisu otkrili mediji, pitanje kako bi cijela stvar završila. Evo ja ću reći, mi ćemo pozvati sve naše kolegice i kolege da i dalje objavljaju informacije od javnog interesa i svakako ćemo kao krovna novinarska organizacija im pružiti podršku od one pravne do sve moguće druge. Da, ne možemo se predati, jer ako sad mi kažemo nećemo više ništa raditi, onda čemu se ova cijela ova profesija? Zato